Što bi se dogodilo kada zrakoplovi ne bi letjeli na 10, 11 ili 12 km visine, nego na samo 5000 metara? Na prvi pogled to izgleda kao mala promjena. I dalje bi bili daleko od tla, i dalje bi koristili mlazne motore, a pogled kroz prozor ne bi bio toliko drukčiji. Ali promjena te visine potpuno bi preobrazila način na koji funkcionira moderno zrakoplovstvo. Intuicija nas vara. Mislimo da što smo bliže tlu imamo više kontrole i da letenje na 5000 metara mora biti sigurnije, stabilnije i jednostavnije. Čini se logično. Manja visina podrazumijeva manji rizik, ali zrakoplovstvo ne funkcionira prema intuitivnoj logici, nego prema fizici, termodinamici i aerodinamici. A sve u zrakoplovu, od njegovih krila do softvera njegova motora, osmišljeno je imajući na umu visinu, koja nije slučajna, jedinu koja omogućuje da cijeli sustav funkcionira. Na toj visini, nekih 10 ili 11 km iznad tla, zrak je rijeđi, a atmosfera postaje stabilna. Motori rade učinkovitije, otpor se smanjuje, a meteorološki uvjeti postaju predvidljiviji, što omogućuje da se potrošnja smanji do razine koja globalni zračni prijevoz čini održivim. Premještanje zrakoplova teškog 100 tona ne događa se na bilo koji način. Potrebno mu je okruženje koje ga podupire, a ne ono koje ga prisiljava da se u svakom trenutku bori. Zato postaviti pitanje da zrakoplovi lete na samo 5000 metara nije trivijalno pitanje. To znači pitati što se događa kada zrakoplov gurnete izvan njegova prirodnog ekosustava, kada ga prisilite da leti u gušćem zraku, turbulentnijem i zasićenijem meteorološkim pojavama, okružen preprekama, s većim prometom i manjom učinkovitošću. Odavde počinje ono zanimljivo. Ako se spuštanje na 5000 metara čini bezazlenom idejom, što je prvo što počinje otkazivati kada zrakoplov pokuša letjeti u takvom okruženju? U tom režimu leta zrakoplov se prestaje kretati u okruženju za koje je optimiziran, a svaki prijeđeni kilometar počinje zahtijevati više energije, dok sile koje djeluju na strukturu postaju postojanije, a zrak više ne klizi oko trupa istom lakoćom. Opći je dojam da cijeli sustav počinje raditi protiv medija umjesto da se na njega oslanja. Na 10 ili 12 km visine gdje zrakoplovi provode najveći dio leta, zrak je znatno rijeđi i upravo je to ono što im omogućuje da se kreću učinkovito. Trenje se smanjuje, otpor opada i energija potrebna za održavanje krstareće brzine mnogo je manja, tako da se golema struktura može kretati naprijed, a da se ne mora silom probijati kroz atmosferu. Spuštanjem prema 5000 metara zrakoplov ulazi u vrlo drukčije okruženje, s osjetno gušćim zrakom koji mijenja način na koji svaka površina stupa u interakciju sa strujanjem. To znači da svaki centimetar izložene površine, krilo, trup, motori, antene, zakrilca i stabilizator nailazi na veći broj molekula koje udaraju o njega, a taj se udar pretvara u aerodinamički otpor, glavno ograničenje učinkovitosti. Taj dodatni otpor ne raspoređuje se ravnomjerno i nastoji se najprije koncentrirati na krilu. Na manjoj visini krilo lakše stvara uzgon jer je zrak gušći, ali ta prednost nestaje pred povećanjem otpora. U normalnim uvjetima krilo je projektirano da optimalno funkcionira u rijetkom zraku, gdje krivulja uzgona i napadni kut rade u ravnoteži s krstarećom brzinom, no pri spuštanju na 5000 metara ta se ravnoteža narušava. Krilu je potreban drukčiji kut, strujanje se mijenja, učinkovitost pada. Odnos između indicirane brzine i stvarne brzine također se mijenja u gustom zraku, gdje se aerodinamička brzina brzo povećava u odnosu na stvarnu brzinu nad tlom. To znači da zrakoplov mora letjeti brže kako bi izbjegao određena ograničenja, ali i sporije kako ne bi stvarao prekomjerna opterećenja. Rezultat je uži operativni prozor u kojem su margine manje, a manevri zahtijevaju veću preciznost. Sve se to pretvara u izravne posljedice za rad zrakoplova, koji počinje trošiti više goriva jer mu je potreban veći potisak
kako bi održao brzinu u neprijateljskijem okruženju, dok se autonomija smanjuje i prisiljava na više zaustavljanja, mijenjajući čitave rute i izlažući strukturu višim razinama vibracija i dinamičkih opterećenja koja ubrzavaju zamor materijala. Sve se to pretvara u izravne posljedice za rad zrakoplova, koji počinje trošiti više goriva, jer mu je potrebna viša razina potiska kako bi održao brzinu u sve zahtjevnijem okruženju, dok se autonomija smanjuje i prisiljava na više zaustavljanja, mijenjajući čitave rute i izlažući strukturu višim razinama vibracija i dinamičkih opterećenja koja ubrzavaju zamor materijala. Kako zrak postaje zahtjevniji, ne mijenja se samo način na koji se zrakoplov kreće, nego i način na koji se mora stvarati potisak da bi se let održao. Kako reagira turboventilatorski motor kada mora raditi izvan visine za koju je projektiran? U tim uvjetima motor počinje raditi izvan okruženja za koje je optimiziran, pri čemu su moderni turboventilatorski motori projektirani da usisavaju rijedak, hladan i stabilan zrak, a cijela arhitektura od kompresora i turbina do komore za izgaranje i omjera tlaka osmišljena je da funkcionira u okruženju koje postoji samo na 10, 11 ili 12 km visine. Na tipičnoj visini krstarenja zrak je rijedak i omogućuje motoru da radi u posebno povoljnim uvjetima, komprimirajući velike volumene uz manji otpor i održavajući stabilan protok kroz cijeli ciklus. Kompresor radi unutar svojega najučinkovitijeg raspona. Turbina se održava u uravnoteženom toplinskom režimu, a potisak potreban za održavanje brzine relativno je nizak. Rezultat je izvanredna učinkovitost uz umjerenu potrošnju, stabilne temperature i radne karakteristike koje se mogu održavati satima bez značajnih odstupanja. No na 5000 metara uvjeti se radikalno mijenjaju. Gustoća zraka znatno raste i, iako se to čini kao prednost, zapravo dovodi motor u situaciju za koju nije projektiran. U njega ulazi više zraka nego što je potrebno, ne zato što motor to traži, nego zato što ga okruženje na to prisiljava. Kompresor mora raditi više kako bi održao svoj ispravan režim, što povećava unutarnje temperature. Da bi održao brzinu, motor mora raditi pri višim okretajima, a to znači veću potrošnju goriva. Omjer tlakova koji je ključan za rad turboventilatorskog motora mijenja se. U rijetkom zraku kompresor uspijeva povećati unutarnji tlak na optimalne razine bez prevelikog napora. U gustom zraku taj se omjer remeti. Kompresor se suočava s većim aerodinamičkim opterećenjem, a turbina prima veći protok nego što joj je potrebno. To uzrokuje da motor radi toplije, pod većim opterećenjem i s manjom toplinskom učinkovitošću. Radni ciklus motora gubi učinkovitost. Izgaranje postaje manje učinkovito. Turbina mora podnositi višu temperaturu kako bi stvorila potreban potisak, a kompresor se brže približava zonama rada u kojima raste rizik od nestabilnosti. Ne govorimo o situaciji koja je sama po sebi opasna, nego o stanju koje ubrzava trošenje i smanjuje životni vijek najosjetljivijih komponenta, lopatica, ležajeva, diskova, brtvi, toplinskih komora. Osim tih učinaka, na 5000 metara atmosfera je vlažnija i promjenjivija, a motor je izložen većoj prisutnosti vode, čestica, nečistoća i leda, čime se povećava vjerojatnost usisa, jer zrakoplov više ne leti iznad oblaka nego unutar njih, što ubrzava eroziju ventilatora i kompresora, te povećava rizik od stvaranja leda na lopaticama, uz posljedično povećanje vibracija, trošenja i potrebe za aktiviranjem sustava protiv zaleđivanja koji troše još više energije. U tom kontekstu, motor je projektiran da postiže vrhunske rezultate gore, a ne dolje. Tjerati ga da radi u takvim uvjetima isto je kao tražiti od vrhunskog sportaša da se natječe izvan svojega prirodnog terena, može to učiniti, ali ne s istim učinkom, ni s istom učinkovitošću, ni s istim životnim vijekom. Ali promjena visine ne mijenja samo unutarnje ponašanje
kretanje zrakoplova, nego i iznova definira okruženje u kojem se mora kretati približavajući ga atmosferi koja je aktivnija, nestabilnija i mnogo manje predvidljiva od one koju susreće na krstarenju. Što se događa kada, uz sav taj dodatni napor, zrakoplov prestane ostajati po strani od vremena i počne letjeti unutar njega? Spuštanjem do tog sloja atmosfere let više ne prolazi kroz relativno stabilno okruženje krstarenja, nego ulazi u područje gdje je zrak u stalnom kretanju, s promjenama, formacijama i procesima koji neprekidno djeluju na zrakoplov. Umjesto da ostane po strani od meteorologije, zrakoplov se počinje kretati unutar nje, izložen mnogo dinamičnijem okruženju od onoga koje nalazi na većoj visini. Većina meteoroloških pojava koje predstavljaju stvaran rizik za zrakoplovstvo koncentrirana je u donjoj i srednjoj troposferi. Ondje nastaju najgušći oblaci, rađaju se oluje, jačaju vertikalne struje i atmosferski uvjeti mogu se promijeniti u nekoliko sekundi. U tom istom okruženju turbulencija postaje jedan od čimbenika koji najviše mijenja iskustvo leta, jer na velikim visinama postoji, ali je obično blaža, predvidljivija i raspršenija, dok u tim slojevima postaje mnogo češća pojava s uzlaznim i silaznim konvektivnim strujama, džepovima hladnog i toplog zraka te oblacima koji nastaju i nestaju u samo nekoliko minuta. Svaka od tih promjena izravno utječe na zrakoplov, stvarajući veće strukturno opterećenje, više vibracija i više posla za pilota. Među različitim pojavnim oblicima tog okruženja oluje zauzimaju osobito kritično mjesto. U normalnom krstarenju zrakoplovih nadlijeće ili ih zaobilazi uz široke margine. Na 5000 metara zrakoplov se nalazi unutar vertikalnog raspona u kojem postoje aktivni kumulonimbusi, najopasnija zona meteorološkog zrakoplovstva. Munje, tuča, snažne konvektivne ćelije, mikroburstovi, ekstremno smicanje vjetra i intenzivne oborine dio su svakodnevica. Ne postoji način da ih se dosljedno izbjegne. Zrakoplov bi morao stalno mijenjati putanje, trošeći više goriva, leteći duljim rutama i izlažući se većim opterećenjima. Sve to pretvara let koji je inače miran i učinkovit u tehnički mnogo složenije iskustvo, obilježeno turbulencijom, ledom, vlagom, olujama, atmosferskom promjenjivošću, većim strukturnim opterećenjima i povećanjem operativnog stresa. Zrakoplov nije projektiran da provodi sate unutar tog okruženja, projektiran je da bude iznad njega, ali problem nije ograničen samo na uvjete zraka, jer se na toj istoj visini raspoloživi prostor znatno sužava kada zamislimo sve zrakoplove svijeta kako dijele mnogo uži pojas neba, do te mjere da on jednostavno nije dovoljan da održi zračni promet kakav danas postoji. Moderno zrakoplovstvo funkcionira zato što postoji vertikalno razdvajanje, pri čemu svi zrakoplovi ne lete na istoj visini, nego su raspoređeni duž letnih razina koje se postupno nižu od polijetanja pa sve do 12 km visine. Svaka od tih razina omogućuje razdvajanje tisuća zrakoplova tako da ne ometaju jedni druge, ali na 5000 metara broj dostupnih razina svodi se na minimalan dijelić, tako da ondje gdje su prije postojale desetine vertikalnih mogućnosti, sada ostaje tek nekoliko njih, nedovoljnih da prime globalni promet koji svakoga dana prevozi milijune putnika. Horizontalno razdvajanje također postaje kritično, jer na velikim visinama rute ostaju savršeno koordinirane kako bi se izbjegla nepotrebna križanja i funkcioniraju kao uređene zračne autoceste, svaka sa svojim smjerom, svojim tokom i svojom sigurnosnom udaljenošću. Kad bi se svi zrakoplovi spustili na 5000 metara, te bi se rute počele neprestano križati, jer vertikalni prostor više ne bi bio dostupan za njihovo stepenasto raspoređivanje, stvarajući stalnu interakciju između putanja koje su danas razdvojene i umnožavajući točke konflikta. Osim toga, na većim je visinama promet potpuno kontroliran.
Nasuprot tomu, u toj se istoj zoni ulazi u prostor koji dijele helikopteri, vojne operacije i zrakoplovi koji lete međusobno vrlo različitim brzinama. Pomiješati komercijalni zrakoplov koji leti 800 km na sat sa zrakoplovima koji lete 200 ili 300 km na sat golem je izazov za upravljanje prometom, jer bi kontrolori morali neprestano usklađivati manevre razdvajanja, povećavajući svoje radno opterećenje do razina koje je teško održati. Svemu tomu pridodaje se i orografija, jer zemlja nije ravna, a planine, planinski lanci i visoke visoravni ograničavaju dostupne koridore. Mnoge rute koje danas izravno prelaze planinske regije morale bi potpuno promijeniti svoje putanje, jer 5000 metara ne pruža dovoljnu sigurnosnu marginu, prisiljavajući zrakoplove da zaobilaze visoke reljefe i da koncentriraju promet u nekoliko prirodnih prolaza ondje gdje teren to dopušta. Rezultat bi bila mnogo kruća mreža, s manje alternativa i većom ovisnošću o uskim koridorima u kojima bi svaki poremećaj istodobno utjecao na više letova. Pa čak i kada bi bilo moguće urediti promet i održati operacije u takvom okruženju, pojavilo bi se još dublje ograničenje, manje vidljivo, ali nemoguće za izbjeći. Ekonomska ravnoteža, koja letenje čini održivim, prestala bi postojati. Jer letenje tako nisko ne utječe samo na sigurnost, nego i na potrošnju, infrastrukturu, troškove i sam model koji održava svjetski zračni promet. U tom kontekstu počinje postajati očito da se potrošnja goriva pretvara u prvu veliku prepreku, budući da se zrakoplovstvo temelji na jednostavnom načelu prema kojemu kada zrakoplov leti više, zrak je rjeđi, a aerodinamički otpor manji, što omogućuje kretanje uz veću učinkovitost. Na 10 ili 12 km postiže se ravnoteža koja se ne može reproducirati na manjoj visini, dok se pri spuštanju prema 5000 metara zrak postaje teži, otpor raste, a motor mora raditi intenzivnije kako bi održao brzinu, pokrećući kumulativni učinak u kojem povećanje potiska zahtijeva više goriva i smanjuje autonomiju. To povećanje nije zanemarivo. U određenim fazama leta može udvostručiti ili čak utrostručiti operativne troškove. Tada se ekonomski model aviokompanija počinje raspadati u sektoru u kojem su profitne marže već i onako male i svaka promjena u cijeni goriva izravno utječe na održivost svakog leta. Kad bi se energetski trošak udvostručio ili utrostručio, profitabilnost bi nestala, a cijene karata morale bi porasti do razina koje bi bilo teško održati, pri čemu bi rute na velike udaljenosti s troškova od stotina prešle na tisuće, a i letovi kratkog i srednjeg dometa također bi poskupjeli do te mjere da više ne bi bili dostupni velikom dijelu stanovništva. Usporedno s tim pojavljuje se još jedna posljedica koja izravno utječe na operaciju leta, jer se autonomija počinje drastično smanjivati. Danas zrakoplov širokog trupa može prijeći čitave oceane bez nadopunjavanja goriva, ali bi se pri radu na 5000 metara ta sposobnost smanjila do te mjere da bi bilo nužno podijeliti putovanja koja danas traju 10 ili 12 sati na nekoliko uzastopnih zaustavljanja, jednostavno zato što gorivo više ne bi bilo dovoljno za predviđenu udaljenost. Svako dodatno zaustavljanje uvodi zračne pristojbe, više vremena putovanja, veću potrošnju resursa i opće povećanje složenosti koje na kraju podiže operativne troškove. Tom povećanju broja zaustavljanja i operativne složenosti pridružuje se manje vidljiv, ali jednako presudan učinak, jer se i strukturno trošenje povećava, budući da održavanje zrakoplova u gustom i turbulentnom zraku stvara veća opterećenja na krilima i trupu, dok motori koji već rade izvan svoje optimalne zone brže akumuliraju mehanički stres, a vibracije se pojačavaju. Sustav protiv zaleđivanja radio bi dulje i češće, što povećava učestalost i trošak održavanja, te skraćuje cikluse zamjene dijelova, ubrzavajući velika servisiranja i smanjujući operativni vijek zrakoplova, koji bi na kraju bio skuplji za održavanje u službi. Od tog povećanja troškova održavanja počinje se na sustavu uočavati širi učinak. S aviokompanijama koje bi
izgubile konkurentnost, rutama koje bi prestale postojati, vremenima putovanja koja bi se produljila i operativnim troškom koji bi narastao do razina koje bi bilo teško održati. Niskotarifno zrakoplovstvo potpuno bi nestalo, interkontinentalno zrakoplovstvo bi kolabiralo, a zračni prijevoz izgubio bi veliki dio svoje strateške funkcije unutar globalnog gospodarstva. Zaključak je jasan čak i kada bismo zanemarili vrijeme, turbulenciju, led, zračnu zagušenost i teren, zrakoplovstvo na 5000 metara i dalje bi bilo neodrživo. Ne bi funkcioniralo ni s inženjerskog, ni s operativnog, ni s ekonomskog stajališta koje održava cijeli sustav. Industrija nije optimizirana za letenje nisko, nego je osmišljena da to čini ondje gdje atmosfera nudi najveću učinkovitost, stabilnost i sigurnost. Visina krstarenja nije un capricho. To je uvjet koji omogućuje da moderno zrakoplovstvo postoji onako kako poznajemo, jer njezina promjena destabilizira sustav na svim njegovim razinama i ugrožava njegovu sigurnost, njegovu učinkovitost i njegovu ekonomsku održivost. Letjeti tako nisko ne samo da smanjuje sigurnosne margine, nego narušava ravnotežu koja omogućuje održiv let. Zato zrakoplovi lete visoko, jer se samo u tom stabilnom i tankom pojasu atmosfere susreću uvjeti koji omogućuju da sve funkcionira istodobno, od sigurnosti do učinkovitosti, autonomije i operativne ravnoteže. Udaljiti se od te visine nije jednostavna prilagodba, nego udaljavanje od jedinog okruženja u kojem se sustav može održati. A iza odluka poput ove krije se čitav svemir načela, ograničenja i rješenja koje rijetko vidimo, ali koji objašnjavaju zašto svijet funkcionira tako kako funkcionira. Ako te zanima nastaviti istraživati ove priče i razumjeti nevidljive mehanizme koji održavaju tako složene sustave, možeš se pretplatiti na kanal i ostaviti lajke kako bi algoritam preporučio sadržaj i kako bismo mogli nastaviti zajedno dublje istraživati sve ono što tek preostaje otkriti.